Dobar vam dan i dobro nam došli ako ste gladni i žedni novih informacija s kulturne i ne društvene scene našega grada, ali i okolice. Onda ste u svakom slučaju na najbolje mogućoj adresi, barem u sljedećih 50 minuta. Što će se događati iza toga, prepuštamo nekome drugom, ali svakako ćemo vas i tada pozvati da ostanete uz program Osječke televizije. Što se hrane tiče, nadamo se da ste ju osigurali sami. Mi imamo nešto tekuće, to je naš koktelčić koji spremamo za vas svakoga tjedna u ovom terminu. Danas ćemo, ako pogledam po rasporedu koji smo pripremili za vas za ovih 50 minuta, biti u Vukovarsko-srijemskoj i Osječko-baranjskoj županiji. Biće jako, jako zanimljivo, stoga ostanite s nama. Za početak pričamo o najstarijem gradu u Europi, najstarijem gradu na svijetu, provjerit ćemo to. O Vinkovcima ćemo pričati u jednom svjetlu u kojem možda ovaj grad na središtu kojeg gori ona poznata lampa iz pjesme, možda ga niste do sada promatrali osvjetljenog u tom svjetlu s tim činjenicama. S nama je turistički konzultant Goran Rihelj. Lijepi pozdrav, dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan i poštovanje svim gledateljima. Zanimljivo mi je otkriće zapravo Vinkovaca u tom jednom novom svjetlu, kao što rekoh. Da. Reflektor bacamo na što? I meni također. Inače sam preselio iz Zagreba u Vinkovce prije nekih 10, evo sad 11 godina. I ostao sam šokiran, danas sam šokiran činjenicom da su Vinkovci najstariji grad u Europi. Da tu imamo 8300 godina kontinuitet življenja na tom prostoru. I ne samo to, da Vinkovci imamo pronađen najstariji kalendar u Europi, Orion, koji spada pod vučedolsku kulturu, koji je postavilo stvari temelje europske civilizacije, pa čak prije gradnje piramide u Egiptu. Dakle, pričamo stvarno o jednom raritetu i velikom, velikom turističkom potencijalu i nevjerojatno stvari da ne samo Hrvatska, nego cijela Europa pozna te činjenice. A o tome se zapravo ne govori previše. Pa, nažalost, jako malo. Da, osobno smatram da to ogroman veliki turistički potencijal, da to je jedan od premium motiv dolaska u Europi. Pričamo stvarno o početcima civilizacije Europe. Vinkovci su grad gdje su rođena dva rimska cara. To isto mnogi ne znaju. Imamo najstariji europski kalendar, kontinuitet života od 8400 godina i stvarno imamo šta pokazati, apsolutno. Naravno, te sve priče moramo valorizirati, u stvari pokazati ih opipljivim da ljudi mogu kad dođu u Vinkovce vidjeti, doživjeti cijelu tu priču o čemu pričamo. Kada spominjemo Orion, a vidjet ćemo ga i sada u našem programu, jednu fotografiju, o čemu zapravo govorimo? Da, pa Orion je u stvari posuda na kojoj je nacrtan kalendar. Evo, možemo vidjeti sada na televiziji. Znači, ta posuda predstavlja 4-godišnja doba. U stvari, Vučedolci su se tada ravnali. Vivaldi je isto tu negdje. Da. Kako je u stvari ovdje kod nas sve ravno, su se ravnali naravno prema zvježdju. I sukladno rasporedu zvježda su shvatili da postoji jedna godina, ne? Tako i 4-godišnja doba. I u stvari, najviše zbog ratarstva su se u stvari, kalendar je služio zbog ratarstva, ne? I taj kalendar su crtali na tu posudu. Čak su toliko bili napredni da su napravili i dodatak tom kalendaru, jer su vidjeli da postoji prijestupna godina, pa su napravili još jedan dodatak kalendaru. A to pričamo stvarno o vremenu kada danas uopće gledate u zvijezđe i prepoznate te promjene, nevjerojatno kamen u to vrijeme. Jasno. Upravo što smo spomenuli vučedolsku kulturu na području Vukovarsko-srijemske županije i nalazište i prekrasni muzej vučedolske kulture, koliko to podiže tu jednu turističku ponudu Pa, apsolutno, kažem, ovog to je ta jedna područja? priča. Vučedolska kultura je bila u Vukovaru, u Vinkovcima. U Vinkovcima je pronađen Orion i prve dvodjelne kalupi na svijetu gdje se stvari počela prva serijska proizvodnja metala u svijetu. Na Vučedolu je taj nevjerojatan lokalitet koji je, nažalost, samo 10% istražen kroz tih 100 godina istraživanja. I stvarno ta vučedolska kultura predstavlja temelje europske civilizacije. Tuda je počela civilizacija. Prije gradnje prve piramide u Egiptu. Dakle, svako možemo pričati o premium dolaska, motivom dolaska turista u Europi, jer di ćeš bolje od motiva dolaska kulturnog ili bilo kojeg drugog od početka civilizacije Europe. Neki dan je u Vinkovcima održano zapravo jedno
predavanje koje bi moglo zapravo naznačiti jedan novi korak u turističkom potencijalu toga kraja, ovaj Orion, ali isto tako i još neke zanimljive situacije su bile istaknute i činjenice. Pa apsolutno, kažem, kao što sam pomenuo, učilovska priča je priča i Vukovara Vinkovaca. I treba gledati širu sliku, pa čak i naravno cijela Slavonija, cijela Hrvatska. Vinkovci imaju tu sreću što, kažem, imaju tu bogatu povijest od Varimska cara, od najstarijeg kalendara u Europi, najstariji grad, prve serijske proizvodnje metala, slavonske priče od kozaraca i tako dalje i tako dalje. I ako mi nismo ponosni na te priče, ako ih mi ne pričamo i ne prezentiramo prema van, normalno da niko neće zna za njih. Naravno, turisti nam dolaze iz različitih kultura, različitih podneblja. Zahtjevno je uvijek se prilagoditi različitim potrebama, različitih kultura, recimo to tako. Što je ono što vaše iskustvo, Gorane, govori za dobar turistički prijem? Što je bitno turistu koji dolazi? Pa prvo osnovno mislim da trebamo znati koji turistički proizvod želimo razvijati i za koga. Napraviti strategiju razvoja sukladno mogućnostima, financijskim, vremenskim, ići po strategiji i tako gurati. Kontinentalni turizam u Slavoniji definitivno ima ogroman potencijal. Ja sam inicijator inicijative da se Dani turizma održe u Slavoniji, koji će se održati ovo sljedeće godine u Osijeku, što je fenomenalno. I to je jedna priča koju cijela Slavonija, kao jedan turistički brand Slavonija, ne pe županija, mora iskoristiti najbolje moguće kako znamo. Ne? Znači imat ćemo fokus medija prije, tijekom i nakon toga. Doće ovdje 1200 turističkih djelatnika cijele Hrvatske, tu doće putničke agencije kojima se moramo predstaviti, pokazati turističke proizvode i onda to početi proaktivno sinergijski gura prema van. Jer ako imamo najbolju kavu na svijetu, a niko ne zna za nju, onda nemamo ništa. Ne? Onda nemamo ništa, tako je. Je li teško odabrati, moramo li imati jedan turistički brand, jednu turističku prepoznajnicu ili njih može i treba biti više? Uvijek nekako mi se čini, pardon, da se događa da je teško odabrati jednu, teško je zadovoljiti sve te oluje misli onih koji trebaju odlučiti o tome. Pa nekako je pravilo da se definira neka tri glavna turistička proizvoda, onda kasnije spuštamo, dispenziramo kad gosti dođu ovdje, pričamo dalje te priče. Recimo konkretno konkretno za Vinkovce, ako Vinkovce brandiramo kao najstariji grad u Europi, kao grad Oriona kalendara, ako možemo dobiti UNESCO zaštitu, govore se da se može dobiti Vinkovce, znači UNESCO zaštitu, no svakako kao UNESCO grad može pomoći cijelo Slavoniji. Ako dođu jedan dan u Vinkovce, ostalih 5 dana da obiđu cijelu Slavoniju. Ne? Tu govorim, kažem, apsolutno cijelu Slavoniju, jer mi smo premali inače. Smo premali, a kamoli Slavonija da se dijeli na 5 županija, 5 različitih turističkih proizvoda koji su u stvari u principu svi isti. No? I ta naša raznolikost i autentičnost je u stvari naša najveća turistička vrijednost kako na globalno, to je Hrvatska, tako i Slavonije. U turizmu se voli govoriti o onom sintagmu Hrvatska 365. Ako govorimo o kontinentalnom turizmu, je li to isto 365? Može i mora. Nažalost, kontinentalni turizam zauzima nekih 2% ukupnih noćenja. Ali ako vidimo Bavarsku, Švicarsku, Austriju, jedna Austrija zaradi više turizma, a nema mora. Više nego cijela Hrvatska tokom cijele godine. S druge strane, u Austriji po ljeti, samo tijekom ljetnih mjeseci, više turista nego zimski. Dakle, postoje modeli, imamo sve preduvjete, samo moramo postaviti konkretne ciljeve. Jedno željeno cilj. Ako kažemo za cilj postaviti za 5, 10 ili XY godina da ostvarimo nešto, onda ćemo se svi fokusirati na to. I moramo se boriti, grist. Jednostavno biti proaktivni, kreativni, inovativni, da bi što prije uskočili u tu medijsku, investicijsku i drugu priču. Koliko ste vi puta kao turist došli u Slavoniju i Zagreba ste da biste odlučili ostati? Pa prije dok se nisam preselio u Vinkovce, bio sam 2 puta, ako se dobro sjećam, baš u Osijeku. Mislim da je problem Slavonije općenito, kažem, da se treba brandirati kao jedan turistički brand Slavonije, onda spuštati na Srijem, Baranju i druge turističke proizvode. I fali ta neka proaktivna turistička ponuda. Mi nemamo definiran turistički proizvod. Znači moramo definirati turističke proizvode, komunicirati sa putničkim agencijama, promovirati kako u Hrvatskoj, tako i van
te turističke ponude, jer baze kontinentalnog turizma su uvijek domaći gosti. U Hrvatskoj imamo problem, naravno, slabije potrošenje, imamo tu naviku odlaska za vikend u Slavoniju, ali evo imamo vlak, mm-hmm. sa vlakom se bez problema dođu u Slavoniju. Samo treba to ispromovirati, treba ponuditi tržištu, ljudi iz Zagreba dođu u biciklom, sjednu na vlak i dođu, ne znam, u Osijek ili bilo gdje drugdje i provedu vikend na prekrasnim ravnicama i prekrasnim turističkim proizvodima ovdje u Slavoniji. Kad ste spomenuli bicikl, cikloturizam je nešto Absolut. Na što bacamo zaista veliku pozornost i puno vjere ulažemo u njega. Pa apsolutno, samo moram biti svjesni da je druga... Osijek ima infrastrukturu, recimo biciklističkih staza koja je sjajna. Apsolutno, to je jedna od velikih prilika spojiti cikloturizam sa kulturnim turizmom, sa gastroturizmom i tako dalje. A moramo biti svjesni da nam niko neće sami pomoći. Mi moramo biti proaktivni, mi moramo gurati tu priču. Moramo se što brže razvijati da bi pokrenuli tu turističku ekonomiju u kontekstu da u Slavoniji kronično fali turističke potrošnje. Znači, kad se generira turistička potrošnja, ljudi počnu zarađivati u turizmu. I počnu shvaćati da mogu zaraditi u turizmu. Onda kad se stvori ta kritična masa i ta turistička ekonomija, onda će privatni sektor, naravno zbog interesa zarada, uskočiti u tu priču. Ne? Jasno. Prije početka emisije rekli ste mi kako baš guštate u Osijeku. Je, obožavam Osijek. Osijek mi je kao mali Zagreb. Veliki je mali grad, sve ti je blizu. Jako puno urbanog sadržaja, studenata i općenito sadržaja, da mislim da ima svakako raznolikog, za svako po nešto. I baš onak ima svoju nekakvu dušu i priču, tako da meni se osobno jako sviđa. Je li bila velika promjena iz Zagreba kao hrvatske metropole doći u ipak nešto manje Vinkovce? Pa je, naravno da je, ali sam bio svjestan da idem i šta očekujem. I meni osobno je u Vinkovcima tri puta bolje nego u Zagrebu. Naravno, ako maknemo sad ovaj gospodarski aspekt, cijela Slavonija i iseljavanje i što nema te poslovne aktivnosti, meni osobno je bila važnija ta neka kvaliteta života, mirni život, obiteljski život, a opet Vinkovci nisu neki baš nekakav mali gradić ili općine, ipak su grad sa 35.000 stanovnika, sa bolnicom, sa cijelom infrastrukturom, vrtićima i tako dalje. Osijek je blizu, 25 minuta blizu Vukovar, cijela ta slavonska priča, šume, životinje, hrana, ono, puno kvalitetni život, ljudi se druže po kućama. Naravno, Zagreb je Zagreb, uvijek će biti Zagreb, ali meni osobno se više sviđa ovakav način života. Lijepo je to čuti. Budi nadu da niste jedini i da će toga biti još, a samim time mi koji ostajemo ovdje i koji čekamo upravo ovakve priče smo nekako zadovoljniji. Mali Zagreb, kako ste nazvali naš Osijek, ponovimo iduće godine, imat će svoje dane turizma. Kada trebamo zaokružiti u kalendaru? Da, evo da se još jedan put, nisam tu važan nije, ali sam pokrenuo tu inicijativu da se dane turizma napokon održe na kontinentu, u ovom slučaju u Slavoniji. To će biti sljedeće godine krajem 10. mjeseca. I to je prilika stvarno da se do tada Slavonija definira kao jedan turistički brend, da se definiraju turistički proizvodi i da taj medijski prostor iskoristimo da ispričamo priču u Slavoniji i da prodamo te turističke pakete, da ubrzamo taj proces razvoja turizma u Slavoniji. Osobno mislim da turizam je ta šansa, ta prilika da u relativno kratkom vremenu i relativno malo novaca kompari u razvoj nekih drugih industrija pokrenemo Slavoniju. Jer turizam je vertikalno i horizontalno veže sve druge industrije, od poljoprivrede i svih drugih stvari, i zapošljava jako puno ljudi. I dismezira se ta turistička potrošnja na lokalnu ekonomiju, na jako puno subjekata i to je taj pokretač koji mi moramo iskoristiti. Na početku smo pričali o Vinkovcima i njihovom povijesnom značaju, značajan je i bog Hefest u cijele priči. Da, zanimljivo je upravo kroz vučedarsku kulturu. Ne znam koliko ljudi znaju, vučedarska golubica nije golubica nego jarebica. Mm-hmm. Zašto jarebica? Zato su ljevači bakra. Razbimo taj mit. Da. Zato su ljevači bakra u vučedarskoj kulturi. Kroz proizvodnje arsenske, u stvari bronca, se spušta taj arsenov vodik koji se prima za zglobove. I onda su ljevači bakra bili šepavi. I njihova recimo zaštitnica je bila upravo jarebica, a jarebica je ptica koja ne leti, to sleti kao kokoš. Znači malo poleti i ne može daleko letiti. A specifično je da u stvari kada osjeti opasnost, da li dolazi nekakva životinja, ona otiđe od svog gnjezda
znači odvrati pozornost sa svog gnjezda i počne šepat. Pravi se da šepa, da je ozlijeđena. I onda normalan prirodni instinkt, to je životinski, kad vidi da životinja je ozlijeđena, automatski ide na nju jer je lak plijen. I kad životinja dođe do nje, ona poleti kao kokoš, preplaši životinju i spasila sebe, spasila je gnjezda. Ne? I onda kako ona se pravila šepa, u stvari bila simbol ljevača bakra Vučedolca, zato se zove Vučedolska jarbica. A samim time grčki bog Hefes isto bio ljevač bakra, svojevremeno bio jedan od najvažnijih bogova. I on isto šepao, baš zbog isto tog procesa. I njemu su u čast Grci u tom nekom ritualu isto plesali u kolu i pravili se da šepaju. Tako da postoji direktna linija i poveznica vučedolske kulture i grčke mitologije. Lijepo je to znati, tu poveznicu svakako je bilo zanimljivo čuti. Hvala vam lijepa, Goran, na ovom razgovoru. I dalje vrijedno skrbite o hrvatskom turizmu i ako ne prije, vidimo se na danima turizma u Osijeku. Tako je, bit će mi zadovoljstvo. Hvala vam najljepše još jednom. Hvala vam. Nisam lijevao bakar, nisam se niti pravio da šepam, ali evo, završilo je i traje ovako kako traje, bez obzira na sve. Mi ćemo ostati u Vukovaru i okom kamere zapravo odšetati do Grada Heroja, u kojem je prije nekoliko dana održan koncert Zagrebačke filharmonije. Oni su česti gosti Vukovara, a ovaj put to je bio obljetničarski koncert, jer puna dva desetljeća Zagrebački filharmoničari uveseljavaju vukovarsku publiku i publiku koja dođe iz drugih mjesta Vukovarsko-srijemske županije poslušati što ekipa ravnatelja Mirka Boha ima za ponuditi taj put. Sad ćemo pogledati prilog s tog koncerta, a nakon toga u studiju su nam jučer bili vrijedni ljudi iz Hrvatskog narodnog kazališta koji spremaju prvu ovosezonsku premijeru. Biće to predstava Emet, a moji gosti jučer zbog današnjih obveza bili su Ivana Šojat i redatelj Samo Strelec. Budite uz TV Koktel. Gospodin Boh, dva desetljeća sljubljivanja vukovarske publike i Zagrebačke filharmonije. Vi ste nešto kraće tu u Vukovaru, samo dvije godine kraće. Kakvi su dojmovi nakon ovog, možemo to tako reći, obljetničarskog nastupa? Prije svega htio bih se zahvaliti svim ravnateljima koji su potaknuli ovo. Dakle, to je neki način svaki ravnatelj koji dođe. Ovo nam je prvi cilj da dođemo u Vukovar. Evo, 98. smo ovdje, došli smo u svibnju. Svirilo je nekolicina glazbenika, orkestar se u istinu promijenio, puno je mladih ljudi, nekolicina je samo možda petorica, šestorica. I uvijek je čast i veselje biti ovdje. Toplinu koju osjećamo i ono malo što mi možemo dati, to je glazba. Koji je repertoar složen evo ove godine za ovaj 20. nastup i koliko se to zapravo kroz godine mijenja? Pa prije svega tražili smo uvijek da smo autentični, da svaki godin dođemo sa nečim drugim, ali pošto je evo ove godine obljetnica 20 godina, došli smo ovdje sa Erojkom. Tako to je ove godine, to smo ponovili, došli smo sa Blagojem Bersom, dramatskom uvertirom i na kraju Ivan Plemeniti Zajec, Arija Zrinskog, sjajan bariton, gospodin Puškarić. Tako da evo, veselimo se i vjerujem da je publika uživala. Kroz ovih 20 godina koliko se zapravo to sve mijenjalo, taj susret s Vukovarom, koliko ste vi možda kao orkestar doprinijeli Vukovaru, a koliko ste uzeli od njega u onom najpozitivnijem smislu? Pa ja se sjećam, još kao glazbenik da sam bio i u orkestru, svirali smo u crkvi i preslačili se vani de facto. I svake godine kad bi došli, da li u 9. mjesecu ili u 11. mjesecu, uistinu je to posebno. Tako da uvijek smo imali taj dojam da Vukovar raste, rasli smo i mi i uvijek je taj doživljaj bio uistinu veliki topao. Gospođo Marić, dva desetljeća javne ljubavi između Vukovarskog muzeja, grada Vukovara i, možemo to tako reći, Zagrebačke filharmonije, iako su koncerti bili i na drugim lokacijama.
Upravo je Zagrebačka filharmonija svojim glazbenim nastupima na neki način sudjelovala ne samo u kulturnoj obnovi grada, nego evo i u fizičkoj obnovi. Od tog prvog koncerta pred razrušenim dvorcem Elc izvodili su svoje koncerte u različitim prostorima, uporno se vraćajući bez obzira što je i crkva bila razorena, ali i tamo su držali koncerte, ali u kasnijim godinama kako se je Vukovar obnavljao i oni su zapravo pratili taj razvoj. Održavali su koncerte kasnije u obnovljenoj crkvi Svetih Filipa i Jakova, zatim u obnovljenom kompleksu Hrvatskog doma, a evo 20 godina upravo na simboličnom mjestu održavanja prvog koncerta, sada pred izuzetno dobro i obnovljenom kompleksu dvorca Elc. Danas je ovdje u samom dvorcu Gradski muzej sa svim svojim zbirkama, dakle koje govore o izuzetnoj vrijednosti i ulozi grada Vukovara u povijesnom kontekstu i njegovoj ulozi kao središtu sada Vukovarsko-srijemske županije, ali oduvijek središtu, dakle ovog dijela srednjeg Podunavlja. Upravo to i govori sa koncertom ove filharmonije da je to nastavak jedne glazbene tradicije Vukovara koji se razvija kao srednjeevropski gradski prostor i da zapravo i kroz tu svoju povijest i kroz svoju arhitekturu i evo glazbeni izričaj upravo i zaslužuje to mjesto koje ima središte županije. Spomenuli ste u govoru na kraju koncerta da je prije 20 godina bilo više članova orkestra na pozornici nego publike ovdje, ove godine i svih ovih godina nakon toga je puno drugačije. Ta 98. godina je bila godina tek prvih mogućnosti povratka u Vukovar i naši Vukovarci koji su se vraćali nisu ni mogli ostati i živjeti ovdje, nego su zapravo i živjeli u Vinkovcima, u hotelu Slavonja, a onda tijekom dana dolazili zapravo kroz jedan obaviti neke poslove. To je i bilo upravo tako da je od 70-ak članova tada Zagrebačke filharmonije bio daleko veći broj nego što je to bio broj u publici koji su bili u perivoju dvorca Elc. Tada je filharmonija održala koncert na 35 stupnjeva u podne i bilo je zapravo nevjerojatno i gledati njih kako doživljavaju te apsolutno nepovoljne uvjete. Međutim, glazba, simbolika trenutka i simbolika glazbe je nadjačala sve sa tim vrlo emotivnim zapravo izvođenjem koje nas je evo povezalo i rekla bih da izložba koja je prošle godine održana u Vatroslavu Lisinskom kada je Zagrebačka filharmonija izvela Mozartov rekvijem baš na 18.11. na godišnjicu Vukovara svojim nazivom govori sve. Nosila je naziv Volimo se glazbom, dakle Zagrebačka filharmonija u kulturnoj obnovi grada Vukovara i evo tako to traje do danas. U nastavku TV koktela Kapljica kazališta, mislim da je to ono što ćete prihvatiti s aklamacijom sa svoje strane ekrana, poštovane dame i gospodo. Pričamo o Hrvatskom narodnom kazalištu i to o jednom segmentu nove sezone i to onom dramskom repertoaru. Naime, 9. studenog, petak u 20 sati, bit će praizvedena drama Emet, nastala po motivima književnog predloška Ivane Šojat, njene zbirke priča. Sve će to redateljski potpisati slovenski stručnjak kojeg volimo, a ja u društvu pozdravljam upravo njih dvoje. Ivanu Šojat, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, još bolje vas našla. I gospodina Samu Strelca koji je s nama u svojstvu redatelja i dramaturga ove predstave. Poštovanje, dobro večer, dobro nam došli. Kako ste? Odlično, zašto se ne vidi? Vidi se, sjajno ste, samo to volimo još i verbalno potvrditi da bude dva u jedan.
Samo, dobro nam došli prvi put u studiju Osječke televizije. Hvala lijepa, jako sam dobro, još je početak studija na Komadu Emet, pa smo još svi jako dobre volje. Još smo dobre. To će nekako sve ostati tako, vjerujem, do 9. studenog, a onda će publika biti jako sretna. Ivana, jeste li sretni što Emet dobiva drugo kulturno-kazališno agregatno stanje? Pa jesam, ali jako sam sretna što je upravo Samo se dohvatio režije. Jer govorim to ljudima, ovo je predstava u kojoj je silno važno redateljsko to, taj redateljski pristup, i silno su važni glumci. Dakle, to je predstava koja može biti beskrajno dosadna i banalna ako je loše režirana, ako se ne... A Samo ima jako, jako dobar, sjajan pristup, baš mi se sviđa. Odlično. Gospodine Strelec, s čim vas je iznenadio književni predložak Ivane Šojat? Kad sam pročitao roman Ivane Šojat, Emet, jako sam se kao redatelj uplašio. Prvi put u životu mi je da radim nešto što nije a priori dijaloško i dramsko. Dakle, nikad to nisam u životu radio, a taj strah bio je paralelan sa nekom velikom željom ili nekakvom, osjetio sam da ne mogu tome reći ne tako lako, kao što, da ne smijem tom strahu dati. Neodoljiva je ova dama. Lijepa ta riječ, znam, znam što znači. U mom slučaju još nisam Ivane znao tada uživo, samo sam roman počitao. Mm-hmm. Kažem, dopao mi se koliko mogu kao Slovenac jezik, ima jednog sloga roman, ima jedan literarni slog, ima svoju lepotu, ima neki svoj humanizam, ima neki svoj sadržaj, je to crni roman i crna tema, je intimistički, ali kažem, jako mi je nešto govorilo tog straha, nemoj se previše bojati tog straha, i onda sam na tome radio i vi ste sad super šlagbolt rekli, u stvari stvarno agregatno stanje. Taj roman mi na sceni ćemo verovatno presklaku raditi, presklaku iz romana u, nadam se, dakle, dramski čin. Dramsku. Neku mimikriju i metamorfozu, Ivana. Pa uvijek. Ja govorim da to je sasvim novo djelo zapravo. Roman, odnosno priča, Emet, je predložak. Ali ja mislim da je ovdje se trebao ustupiti apsolutna sloboda redatelju koji stvara nešto novo. On zapravo stvara impresiju onoga, impresiju onome što je pročitao u literalnom smislu. Zato uvijek govorim onako kako je Unterstadt je roman dijelo za sebe, tako i Unterstadt predstava dijelo za sebe. Ista priča je ovdje, tako da sam ja isto u jednom slatkom iščekivanju vidjeti što će to biti. Jasno. Ja sam rekao zbirka kratkih priča, gospodin je rekao roman, vi ste u jednom razgovoru rekli da taj to dijelo znaju nazivati malim romanom. Što je to zapravo? Pa da, Emet, kad sam ga krenula pisati, je trebao biti roman. I u jednom trenutku je to i bio. Bilo je to dijelo od nekih 150 kartica. Dakle, ja znam svoje kolege pisce koji romanom zovu i nešto što ima 100 kartica. Ali onda kad sam išla u drugo čitanje, sam tako ležerno pobacala gomilu materijala, tako da se Emet sveo zapravo na nekih 80 kartica. I onda sam ja to rekla, gle, to će biti jedna duga novela, pa ćemo to napraviti zbirku, i dodala sam još, mislim, 5 priča. Ali nisam sad čak više ni sigurna. 5 dobrih priča. Hvala lijepa. To se jako dobro sjećam. Gospodine Strelec, koliko vam je sama činjenica da dolazite s drugog govornog područja, sličnog kulturnog okružja, rekao bih, možda bila otegotna okolnost? Ili dodatni izazov? Slovenac, Slavonac, Slavonac, Slovenac. Jako je tu jedan samoglasnik, ne? Je. Mislim da je uvijek dobro ovako. Ja u tom slučaju sam došao potpuno čist, u smislu nisam znao ko je Ivana Šojat. Oprostite, mislim, nikad nisam ranije čitao njezinih radova. Jer mi bi zvali taj žanarsko Slovenije, vjerojatno kratki roman bi se to kod nas nazvao. Govorimo o Emetu, a knjiga da imaš onda priča. Hoću reći, bio sam potpuno nekontaminiran
s ničim, baš sa ničim. I nasljeđem nekim nikakvim. Emocijom ne. I bilo čim. Znate, strašno je ići u grad koji ne znaš, nije, mislim, bio sam jednom u kazalištu i sjajno što kažeš. Što je dobro za ovu priliku, Ivana, rekao bih. Odlično. Da. Nisam znao glumce, nisam znao autoricu, hoću reći, jako mi je to pomoglo da sam mogao iz potpune nule se pitati iskreno. Želim to, je to posao, je to doći zaraditi, je to, šta je tu razlog da dođem, šta je tu, jako sam se mogao pitati iz nule, stvarno bez poznavanja konteksta svega toga i kažem, jako me je nešto, znao sam da to moram ići raditi i danas sam jako veseo da sam tu, imamo sjajnu ekipu glumaca, Ivana će reći i tako dalje, tako da nije mi ni sekundu žao da sam se tu snašao. Ovo je zapravo početna pozicija o kojoj govorimo sada, može se dogoditi samo jedan put, sljedeći put ćete namjerno poželjeti režirati upravo dijelo s Ivaninim potpisom. Tko nam glumi u Emetu? Pa imamo niz sjajnih glumaca. Ja bih prvo istaknula Mateju Grabić-Čačić, koja igra zapravo najzahtjevniju ulogu, po mom mišljenju, glavni lik igra. Igra Luciju, pa zatim imamo tu Ljiljanu Kričko-Mitrović, imamo Anitu Schmidt, imamo Aleksandra Bogdanovića, imamo Ivanu Gudelj-Tešiju, imamo Davora Panića, imamo Armina Čatića, Antonija Jakupčevića i Brozića, Linu Brozića. Odlično. Znači, baš jedna onako ansambl predstava, možemo to tako reći. I imamo zapravo tri generacije glumaca, ako ćemo gledati. Tako je. Imamo izrazito mlade dvojicu koji su stvarno na početcima glumačke karijere i imamo one dobro znane Davor Panić. Neću reći stare, ne, Davor Panić će tu sigurno da. I jako sam sretna kastom, jako sam sretna, tu je doista su glumci koje cijenim, volim kao ljude i kao glumce. Koji publika voli gledati. Apsolutno, da. Podsjetimo malo naše gledatelje, kazališne zaljubljenike, o čemu Emet zbori? Hoćeš autorica, ne. Majko Emeta, izvolite, da, a onda će... Pa to je zapravo kompleksno. Kod mene nikad u dijelima nije onako jedan sloj. Ja tu moram naslagati jer ni život nije jednostavan. Dakle, tu je priča o jednoj obitelji. Neću vam otkriti ono na kraju, to je bez veze da otkrijem. Nemojte spojlati, što bi se rekao. Da, neću spojlati, da, starohrvatski spojlati. Pa priča o jednoj obitelji gdje imamo apsolutno sve one stvari o kojima se ne priča. Imamo malo pedofilije, imamo malo samoubojstva, imamo gomilu tih obiteljskih tajni koje se skrivaju, imamo svojevrsno prokletstvo, imamo malo mrtvih opet koji se vraćaju, imamo anđela, imamo puno paranormalnog, mističnog. Ukratko, sve ono što mene opsjeda i što više manje u većim ili manjim količinama provlačim kroz gotovo sva svoja djela. Čega ste se najviše bojali čitajući Emet? Ja sam gospodin intendantu i direktor drame rekao u nekoj fazi u Zagrebu kad smo se dobili, iskreno, ja vam mogu dati 4-5 naslova redatelja i brojeva koji bi voljeli ovak, recimo, postdramski teatar raditi ili teatar koji ide iz nekog proznog predloška ili, kako vam rekao, ja sam staromodni redatelj bio do sada, do danas, dok nisam i ono što je dopoznao. U smislu, šalim se da samo znam neki dijalog režirati. I sad dobijam taj materijal koji Ivana govori i vidim sad sa glumcima, jer 2 tjedna već probamo, da taj tekst ipak u sebi ima jako puno igrivosti. On se može igrati. I sad mi kao kazališni ljudi tu sad van, naravno, uzimamo to igrivost i naravno mnoge stvari čistimo, kako bi rekao, preslačimo, preslaka iz jednog formata u neki drugi format. I šta ste mi pitali? Čega ste se bojali? Da, bojao sam se toga da neću znati samo dijalog sam znao u životu da se režirati. Bojao sam se proze, bojao sam se, ona ima jako puno monologa i tako dalje. Kako ću naći način da dramsko kazališno uradnji
Dakle, da napravimo radnju, a ne... Dobro, i mislim da smo našli, neću izgovoriti do kraja, mislim da smo našli sa glumcima jedan kod, jedan način, jedan format, kad će publika ući u dvoranu, kako će to ići na neki svoj čudan način, kompleksan način i polako uvesti nas u priču i tako dalje. Jako, jako se veselim tog... I vratio sam se na kraju krajeva sa glumcima na neki interesantno, paradoksalno, na onaj naš temeljni rad. Dijalog, glumac, redatelj, autor. Ivana, ja kad čitam vaša djela, a vjerojatno nisam jedini, gospodin Strelec isto rekao nešto na tragu toga, ja imam osjećaj da se vi strahovito vješto igrate dok pišete. Ne želim reći da to činite uvijek s lakoćom i da je to nešto što nastaje pucketanjem prstiju, ali mi se čini da vrlo lako može krenuti u jedan drugi žanr ako vi to poželite u nekom trenutku. Ili vi odmah znate da želite samo čvrstu strukturu literarnog dijela. Pa, u principu ja sam do sada već napisala čak tri dramska dijela. Jedno se zove agregatna stvar. Da, i to se, čini mi se, nitko ne usuđuje izvesti. Ne znam zašto. Mm-hmm. Zato što žanrovski vjerojatno nije baš onako usidreno u jedan žanr, jer ide iz jako smiješnog u jako crno. Na tom tragu je moje pitanje. To, ali imam recimo dvije monodrame koje su bile izrazito uspješne. Naime, Lipa Siteno, koja je, dakle, na noćnoj sceni najdugovječnija predstava, čak 5 sezona je igralo, sa Sandrom Lončarić. Mm-hmm. I drugo dijelo je dijelo Elza hoda kroz zidove, izvedeno u ZKM-u. Za to sam dobila nagradu Teatar HR za najbolji novi dramski tekst. Dakle, to su dvije predstave koje su doživjele uprizorenje i ta agregatna stanja koja se nitko ne usudi očigledno izvesti, to će valjda ostati... To je sljedeći potpis gospodina Streleca, sigurno, nakon ovog. Sad slušam sve to, nikad morate mi dati čitati. Hoću. Jer problem je, naime, ovo su, dakle, sve ima monodrame. Ima nas još koji bi znači. A ovo je ipak dijelo gdje imam 7 likova. Ja sam to nudila, ali eto, neki strahuju od toga. Da, uglavnom, jesam li u pravu da se vješto igrate? Imate li vi osjećaj da je to igra? Pa igram se, da. Ja ću prestati pisati kad se prestanem igrati. Kad mi to postane teško i naporno, ja ću to prestati raditi, ali to više neće biti za mene. Onda ću naći neki drugi oblik za izbacivanje te monstruozne energije koja je u meni. Onda ću možda početi ponovno slikati što sam prestala prije jedno 15 godina. Iako sam slikala također, ili ću početi pjevati. Opet nisam pjevala već 27 godina. Nedostaje? Pjevanje sve više. Voljela bih jako ponovno početi pjevati. Da. Držimo palče. Ako smijem, potpuno mi je sad novo. Mislim, u tom komadu, našem komadu, ona, ta glavno lice koje Mateja igra, i slikarka je, mislim, sad mi je jasno, svi ti motivi i tak dalje, je jako očito, no, divno, prekrasno. Gospodine Strelec, koliko vam je u radu bitna glazba? Nećete vjerovati, ja volim glazbu, ali ja sam gluh redatelj. Recimo, ja volim tihe predstave. Mislim, govorim, sve volim, volim gledat, sve ima to, ok. Ali ne znam sa glazbom. Meni je glazba, reći ću ovako iskreno, mrzim kad čujem glazbu koja je ovako na fade out. Ajmo sad malo glazbu pustiti jer nešto se dešava, treba prekrit. Mm-hmm. Ili, za sebe ću reći, ili je ima i ona ima mjesto i uzme si vremena i trajanja do zadnje note, ili je nema. Ako volim gluhe predstave u smislu da glumci sve, kak ljudi, znate, mi sad tu govorimo, nemamo nikakvu back vokal, ako smo dosadni, smo sad gledateljima, ako nismo. Dakle, zašto sad pozadnje nešto malo puštati da bi malo to bilo... Nadamo se da ni, odnosno siguran sam da nismo dosadni jer znam koga sam doveo u studio. Ne znam da li sam jasan, ali hoću vam reći. Apsolutno. Bit će glazbe u našoj predstavi, dvoje glumca će to uživo raditi i mislim da će stvarno skroz studij ove predstave to jako naturno izaći. Odlično. Bit će glazba koju potpisuje na moje veliko zadovoljstvo i vaša, Ivana, znam, Igor Valerij. Da.
Tako je, bili smo već par puta skupa i taj gospodin Igor, pogledali smo se, ovak, nikad u životu, moram vam reći, danas sam to baš razmišljao, nekako očima sam vidio da se mi razumemo. Ja sam dao 4 upute, rekao, gledajte, ja ne znam da to upute, ja sam sve rekao koje znam, u 3 minuta. On je rekao, dovoljno. I ja znam da će to biti sjajno. Miho i Igora znamo nešto malo dulje vremena, zapravo nismo iznenađeni ovim, je li tako, Ivana? Da, da, pa njemu je, on to sve s lakoćom radi, apsolutno razumije. Meni je Igor otkriće. On je radio i na Unterstadtu. Da, da. On je napravio baš ono filmsku glazbu za Unterstadt. O, imate nekih informacija kako će ovo zvučati? Ne. Ne? Ne. Sve će biti iznenađenje koje ćemo zapravo svi s velikim guštom gledati 9. studenog u 20 sati i svim onim daljnjim datumima i terminima kada će Emet biti na repertoaru Hrvatskog narodnog kazališta u Osijeku. Veselimo se tome. Još jedno pitanje pred kraj. Ivana, rekli smo na početku da će to biti nešto novo. I, kao i Unterstadt, što je bio novi na pozornici. Imate li tremu, imate li leptiriće, imate li posebno uzbuđenje? Uvijek. Uvijek. Ovo je uvijek iščekivanje, to je stvaranje, proces stvaranja. Gledajući, gledajući svoje djelo na pozornici, tražite li rečenice, razmišljate li o tome? Sigurno nije isto gledati nečiju drugu dramu, nečiji drugi. Nije isto, iako ja zapravo iskreno uživam u svim, ja sam više ono dramski tip, iako sam pjevala u operi, ja stvarno uživam, meni je stvaranje kao pojam, bilo što iščekujem nešto lijepo. Uvijek se sjetim, možemo popraviti svijet samo ako stvorimo nešto novo, ako stvorimo novu ljepotu. Zato uvijek se radujem svemu novome u kazalištu, ali ovo je nešto posebno. Naravno da sam i nestrpljiva, iako se trudim ne biti invazivna prema ekipi, jer doista poimam to kao novo djelo, ali baš sam onako, što bi rekli jesekeri stari, najgrih sam sva i jedva čekam. Gospodine Strelec, ovo je vaš prvi redateljski pohod na Osijek, ako se ne varam, je li tako? Yeah. Kakvi su dojmovi našeg grada ovih par tjedana koliko ste tu? Jako volim fotografirati i dosta sam u svom gradu u Ptuju gdje živim ovak na Facebooku prisutan kroz fotografiju i šta znam, uvijek negdje gdje idem, znate, pa onda fotografiram. I vaš grad mi je fantastičan, vidim 1000 detalja i sve to sad slikam i nekak našim ljudima u Ptuju pokazujem gdje sam, šta radim. Imate jedan predivan grad, osjećam sve to kaj je bilo, pa kaj nije bilo, pa kaj je nekad bilo i šta je ostalo. Recimo u vašem gradu ima toliko male plastike, dakle ovih kipova i sve to, mislim, to nigdje nisam toliko vidio, recimo, onda nekakvog, no, hoću reći, u predivnom sam gradu i samo velikim očim gledam i ja sam iz manjeg grada, iz Ptuja, u Zdravu, istu Zdravu, ista Drava koja kod Spruzi i tu ide, dođe kod vas. Tako da, da, pa. Pa povezani su Rijekom. Da. Tako je. Predivan grad imate, gledam tu secesiju, te zgrade, te detalje na tom glavnom putu tamo desno od trga prema, otkrio sam taj stari grad, odnosno tam gore, tamo Tvrđu. Kut, Tvrđevo. Mislim, došao sam do tog placa Svetog Trojstva, mislim, mene, ja sam skoro zaplakao od ljepote, mislim, to je stvarno, mislim, evo sad, fantastično. Kako je ovo lijepo čuti. Jako lijepo. Da. Jako lijepo čuti. Hvala vam puno, gospodine Strelec, što ste nam došli. Siguran sam da će se naš ptujski gost vratiti vrlo, vrlo brzo u grad, ali sretat ćete ga po ulicama Osijeka još nekoliko tjedana. Sve do same premijere, je li tako? 9. studenog u HNK. Dame i gospodo, hvala vam lijepa. Ja bih mogao još s vama, ali moramo nešto ostaviti za iznenađenje tog petka. Da. 9. studenog. Hvala najljepše još jednom. Hvala vam. Hvala. Poštovani gledatelji, ostanite uz TV Koktel. Idemo dalje.
Ovo idemo dalje, znači da smo se stigli presvući u košulju s početka emisije. Žalim se, ovo je bio razgovor koji smo dakle snimali jučer kada su nam bili gosti iz HNK. Čekamo s nestrpljenjem 9. studenoga i premijeru Emeta. Da bismo ju dočekali što spremniji, zapravo da bismo premostili to neko vrijeme iščekivanja, a da bi nam bilo dobro, valja posjetiti do tada još neke događaje u našem gradu. A kada tragamo za kvalitetnim događajima, onda znamo koga ćemo zvati u studio. Naime, sinergija dviju zaklada, Zaklade Srce grada Osijeka i Zaklade Slagalica, svake godine organizira tjedan filantropije. Pa što bi 2018. pobogu bila drugačija? Da nije, potvrdit će moji sljedeći gosti. Suorganizatorica ovog događaja Jelena Gordana Zlojić. Lijepi pozdrav, dobar večer, dobrodošli. Lijepi pozdrav vama i svim vašim gledateljicama i gledateljima. I prva karotida Srca grada Osijeka, Romana Kristića. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan ili dobro večer svima, kako vama u studiju, tako i našim gledateljima. Kako smo? Hvala na pitanju, odlično. Izvrsno, pripreme su skoro dovršene, dakle još jedan tjedan filantropije, samo što se nije zakotrljao od ponedjeljka. Koji po redu će to biti? Treći, dakle kako nacionalni tjedan filantropije, tako i treći tjedan filantropije u Osijeku. Sve počinje naravno kao i svaki tjedan ponedjeljkom, ali ovaj će biti nešto malo manje omražen i onima koji ga ne vole, zato što kreće tjedan filantropije. To je jako dobra najava, mogli bismo to iskoristiti ovog ponedjeljka. Jako smo zadovoljni jer smo jedini grad u Hrvatskoj u kojemu se tjedan filantropije zapravo organizira, kako ste i sami rekli na početku, sinergično. Znači, suradnja dviju zaklada uz nesebičnu podršku grada Osijeka i po tome smo isto tako posebni. I ja bih se kratko samo nadovezala na vašeg prvog gosta večeras koji je govorio o brendiranju, odnosno govorili ste o razvoju nekakvih brendova u Slavoniji, turističkih brendova. Mi imamo svaki razlog zapravo razmišljati o brendiranju Osijeka kao grada filantropije, grada dobrih ljudi. I ovaj tjedan filantropije i program koji ćemo ponuditi našim sugrađankama i sugrađanima zapravo govori u prilog tomu. Romano, teško je odoljeti ovom entuzijazmu i šarmu dama iz Slagalice, je li tako? Ma, apsolutno, ja kažem, zato mi dobro i surađujemo. Mi smo dvije zapravo sasvim različite zaklade. Imamo nekakve zajedničke vize i zajedničke ciljeve i ta različitost nas međusobno povezuje i nadopunjujemo se i zapravo koristimo puni sinergijski učinak našeg postojanja. S obzirom da Osijek ima dugu i tradiciju, kako filantropa filantropije, imamo dvije zaklade koje su se uspjele udružiti, ali imamo i drugi zaklada koje želimo pridobiti da ta priča bude što snažnija i želimo da nove generacije Osjećana zapravo žive filantropiju, jer inače Slavonci su poznati kao široke duše i dobroga srca. Kad smo već dva puta, čini mi se, ili tri spomenuli sinergiju, onda hajdemo još jedan put. Što je ove godine iznjedrila sinergija energija, Jelena? Neke aktivnosti koje ćemo imati ove godine su ponavljajuće, možemo to tako reći. Znači, ove godine ćemo imati... Tradicionalno. Tako je, možemo govoriti o tradiciji, ipak je ovo već treća godina. Imamo javnu tribinu s kojom počinjemo tjedan filantropije. To je nekakva, usudim se reći, edukativna komponenta u samom programu. Nakon toga ćemo imati filantropsku vožnju osječkim tramvajem. Znači, treska je prošle godine premijerno oslikana i stavljena u pogon. Pokazalo se kao jako dobra ideja, pa smo odlučili ponoviti to. Umjesto dosadašnje filantropske šetnje središtem, širim središtem Osijeka, ove godine imamo jednu novinu, dakle svake godine se trudimo imati nešto novo. Ove godine se radi o jednoj
malo, recimo, na Brijanijoj šetnji, Amazing Race Osijek, središtem grada. Na Brijanija šetnja u smislu da se radi o utrci svojevrsnoj, odnosno potrazi za blagom središtem Osijeka. Naravno. I završavamo, kao i prošle godine, našim originalnim proizvodom, to je dobrotvorni buvljak pod nazivom Filantropija. Na koji način srce grada Osijeka upumpava energiju, krv i sve što treba? Pa mi pokušavamo iskoristiti resurse koji su nam možda dostupniji, s obzirom da naš osnivač je grad Osijek, ali u tom dijelu zapravo, evo, sa ovim pozitivnim mislima i idejama koje imamo, privlačimo sve dobre ljude i dobre gospodarstvenike, pa i kroz nekakav poticaj u donatorskom smislu zapravo koristimo, kao što smo i tramvaj dobili od GPP-a, koji nas promovira vožnjom već, evo, 10 dana gradom, ali često se zna vidjeti i izvan tjedna Filantropije zapravo promovira i ove dvije zaklade i Filantropiju kao takvu, ali isto tako, evo, i kroz distribuciju, volontere, ljude koji će sudjelovati u svemu ovome i zapravo sve ove programe koji su već davno prepoznati, jer treću godinu se provode, zapravo prožeti su sa puno učenja, sa puno novih informacija i zapravo ta Filantropija je nekako prožeta kroz lijep i zanimljiv sadržaj gdje imamo i zabavu i glazbu i nekakav noćni, dnevni sadržaj. Mislim da je dobro prihvaćeno i da ćemo sigurno u tome nastaviti i dobro je neke stvari namijenjati, jer zapravo pobjednička ekipa, kao i pobjednički sadržaj, ne treba pod mus skidati sa repertoara. Je li na ovoj tribini od sudionika ćemo zapravo čuti kako se počinje? Tako je, to je ta obrazovna komponenta koju imamo ugrađenu u svaki tjedan Filantropije. Ove godine javna tribina pod naslovom Kako postati dobročinitelj u par jednostavnih koraka. Imamo tri zanimljiva gosta, odnosno gošće. S nama će biti dramaturg, pisac, ali i aktivist Davor Špišić, docentica Marina Stanić sa Ekonomskog fakulteta i Maja Sajler-Garmaz iz udruge Srce za Afriku. Htjeli bismo otvoriti jedan prostor u kojemu će naši sugrađani i sugrađanke imati priliku čuti kako odlučiti činiti dobro. Dakle, što treba prepoznati, na što obratiti pozornost, kako krenuti, kako istražiti, kako napraviti, možda ohrabriti se, napraviti taj nekakav prvi korak, jer prema svim našim dosadašnjim iskustvima ljudi uglavnom misle kako su filantropi imućni stariji ljudi i da u filantropiji ima malo ili nimalo zapravo mjesta za mlade, za ljude starije životne dobi. To je najveća moguća predrasuda. Tako je, to jest predrasuda i upravo na uklanjanju te predrasude mi radimo kroz jedan Filantropije sve ove 3 godine, jer pokazujemo kako činiti dobro se doista može na različite načine. Ne morate nužno donirati samo novac, možete donirati svoje vrijeme, svoju vještinu. Na različite načine zapravo pomagati ne samo ljudima, već i čitavoj svojoj zajednici. Dakle, filantropija nije samo nekakvo milosrđe, odnosno dijelo milosrđa. Filantropija je jednako tako i ulaganje u razvoj zajednica. Upravo to da je dijelo milosrđa, Romano, složit ćete se, je nešto što dosta onako zvuči. Pa možda čak, evo, ja ću sa svoje pozicije reći iritantno. Pa može biti, ali treba napomenuti samo, znači, da biti filantrop ne mora biti skupo. Tako. Biti filantrop može biti čisto zadovoljstvo sa malim dijelima i malim stvarima. A s druge strane je neprocjenjivo. Upravo to. Apsolutno se slažem. Upravo mali doprinosi velikog broja ljudi jesu to što pokreće zajednicu, odnosno ono što primjerice Osijek može učiniti još ljepšim. Dakle, podići kvalitetu života u Osijeku na još jednu višu razinu. Tribina se održava u kinu Uranija? Tako je, tribina se održava u kinu Uranija u ponedjeljak od 18.30. Pa dok traje. Dok se ne skupi dovoljno broj ljudi. Dok traje, točno. Što se tiče ovog originalnog naziva s kojim će završiti cijeli tjedan Filantropije, gdje se vidimo na
filantropskoj tržnici, ja ću tako reći. Filantropija, molim, autentični osječki proizvod, to, još jedna od stvari koju ćemo brendirati, zaštititi i promovirati. To puštamo onima koji nisu iz Osijeka, a sjajno vladaju osječkim slengom. Znači, 28. rujna u petak s početkom u 18 sati, dakle od 18 do 22 sata smo u prostoru, prekrasnom prostoru dvorišta, vrta koji je smješten iza kina Uranija, odnosno restorana Lumière. Ulaz je sa ulice kardinala Franje Šepera, šetališta kardinala Franje Šepera. Imat ćemo opet jako lijepi glazbeni program i ja bih iskoristila ovu priliku se zahvaliti svim glazbenicima koji su i ove godine jednako kao i prošle pristali dati svoj volonterski, da ne kažem filantropski doprinos održavanju ovog programa. Dinko Pleša, Cordon Bleu i band White Acoustic Cover band će nastupiti u glazbenom dijelu i ono po čemu je ovaj tjedan filantropije opet poseban u odnosu na aktivnosti koje se održavaju u drugim gradovima u Hrvatskoj je zapravo jako velika uključenost i izvrsna podrška osječkih, pravih osječkih udruga koje će se predstaviti i na filantropiji, ali će sudjelovati i u nekim drugim aktivnostima. Moji gosti, osim što su sjajni sugovornici, osim što ih volim pozivati u svoje društvo jer su sjajni ljudi, savršeno su modno usklađeni danas. Molim još jednom kameru da vidimo kako to sve lijepo izgleda. Tjedan filantropije 2018. u Osijeku. Fantastično. Romano, Jelena, hvala lijepa na ovom gostovanju. Vidimo se na tjednu filantropije. Hvala vam, vidimo se. Ja ću vam sada ovako reći, činite dobro, budite filantropi kada je Osijek u pitanju, osjećat ćete se dobro. Složili smo za vas još jedan TV koktel, hvala vam na pozornosti i dobroti koju ste nam poslali s druge strane ekrana i srce Osječke televizije i dalje kuca za vas. Ostanite s nama, doviđenja.